Već par dana izlaze vijesti o mnogim velikim bankama koje su u problemima i mnogi analitičari tvrde da će baš ta bankarska kriza i pad nekih banaka, eventualni pad nekih banaka, utjecati na pad cijene bitcoina i da nas čeka jedna velika kriza i daću jedno svoje mišljenje i volio bi da ostanete ovih par minuta. Vidimo se za 9 sekundi. Kao što sam rekao prije, reću samo jedno svoje mišljenje, zato jer ovdje na kanalu je sve isključivo moje vlastito mišljenje i ništa ne smijete shvatiti kao financijski, niti kripto savjet, zato jer ja nisam financijski, niti kripto savjetnik. Kripto tržište je rizično i na tom kripto tržištu sudjelujete na vašu vlastitu odgovornost. Jedini savjet koji vam ja mogu dati je da večeras od 8 sati budete nedjelja, 8 sati na večer live stream za sve gledatelje ovoga kanala, tako da pridružite nam se. Kopat ćemo opet po nekim projektima, ako mislite vi da trebamo prekopati neki projekt koji je vama zanimljiv, dođite u četu, predložite, zajedno ćemo njuška, daćemo neka svoja mišljenja, prokomentirat ćemo neke vijesti. Mislim da će biti jako zanimljivo i večeras, tako da prije što sad kažem ovo što imam i naravno poziv svima vama ima novih vijesti, ima novih članaka na o bacite oko minutu, dvije vremena, ima dosta vijesti. Hvala vam najljepša svima. A sad se vraćamo na ove teme oko banaka. Jako važno je pogled povijest, zato ćemo sad pogledati Bitcoin chart, zato jer imali smo mi 2023. godine velike, velike banke su propadale. 2008. banke koje su pale, imali smo veliku krizu nakon toga, e pa sad 2023. godine imali smo veću štetu nego 2008. Čisto da znate. Međutim, šta se događalo sa tim recimo Bitcoinom prošle godine, taman u ovo doba, gdje smo bili, kako je tadašnja ta velika bankarska kriza utjecala na cijenu Bitcoina i tako dalje. Evo šta se događalo sa Bitcoinom. Bili smo tu negdje oko 29.000 dolara Bitcoin, danas smo na 63.600, što znači mi smo godinu dana kasnije kad nam svi pričaju o toj nekoj velikoj krizi, o tome kako će sve živo propasti, jer ajme majko neke banke su u problemu, mi pričamo o tome da je baš taj Bitcoin napravio puta dva. Bitcoin uopće nije razočarao, Bitcoin je znači po postavio se totalno drugačije, kao da ima ono neki, neki neki svoj, svoj, put i uopće ga nije briga šta se događa lijevo, šta se događa desno, ima svoju putanju i tako dalje. Iza nas je halving, uh, imamo za dva dana, danas je 28. za dva dana, kako stvari stoje u Hong Kongu, kreću Bitcoin spot ETF-ovi, Bitcoin je sve manje, potražnja sve veća, mislim da nas čekaju lude, lude stvari. Više ćemo se sa, sa svim tim baviti u 8 sati, do tada... Kliknite ovdje i baca vas odmah na naš portal kriptoteme.io. Pogledajte što ima novoga i u 8 sati smo svi zajedno u live streamu. Veliki pozdrav!